U Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu u srijedu je održana svečana akademija u povodu 100. obljetnice humanitarne akcije spašavanja 17.000 gladne djece iz Hercegovine, Bosne, Istre, Kvarnera, Dalmacije i Slovenskog primorja, koje su u tim teškim vremenima potkraj Prvog svjetskog rata ugostili i prehranili stanovnici Slavonije, Baranje i Srijema. Plemenitu akciju predvodio je hercegovački franjevac Fradidak Buntić, koji je umro upravo početkom veljače davne 1922. Pokroviteljica svečane akademije u Zagrebu bila je predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, a glavni organizator bio je provincijalat Hercegovačke franjevačke provincije, a uz hrvatsku predsjednicu u pokroviteljstvu su sudjelovali i član predsjedništva BiH Dragan Čović te zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Od 1917. do 1919. zbrinuto je više od 17.000 djece iz Istre, Kvarnera i Dalmacije, a najviše ih je bilo iz Bosne i Hercegovine. Djeca su prevezena vlakom i smještena u obitelji u sjevernijim i istočnijim krajevima Hrvatske. Fradidak Buntić, prosvjetitelj i humanitarac, u tome imao veliku ulogu. U Zagrebu je našao ljude, otvorena srca, koji su već tada ovdje zbrinjavali gladnu djecu iz Istre, iz Dalmacije, s otoka i uključuju ga u tu rijeku, ja bih ih nazvao rijeku milosti. Za promicanje lika i djela Fradidaka Buntića na svečanoj su akademiji dodijeljena priznanja. Predsjednica Republike prilikom preuzimanja priznanja istaknula je kako se Fra Buntić zauzimao i za opismenjavanje stanovništva sa sviješću da je znanje put iz siromaštva. Upravo zbog toga danas, kad bilježimo alarmantne demografske pokazatelje, pothvat Fradidaka Buntića shvaćamo kao način, kao snažan poticaj da se izborimo za bolji život naše djece i mladih kako bismo ih zadržali u domovini. Predsjednik vlade prilikom primanja priznanja za političko djelovanje poručio je da će to biti poticaj za jačanje povezanosti našeg naroda u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini te u drugim dijelovima svijeta gdje žive Hrvati. Puno puta smo naglasili da su prava Hrvata i njihova opstojnost u Bosni i Hercegovini naše strateško političko opredjeljenje. Zato ćemo se zalagati za ravnopravnost hrvatskoga naroda kao konstitutivnog naroda i ostvarivanje svih prava na cijelom području Bosne i Hercegovine. Član predsjedništva Federacije Bosne i Hercegovine najavio je slično obilježavanje Fra Buntićeva djelovanja u Rujnu i u Mostaru. Sestre Bosne i Hercegovine, sestre Hrvatske su upućene jedne na druge i kad je u pitanju naš europski put. Priznanje Didak uručeno je među ostalima i zagrebačkom gradonačelniku Milanu Bandiću. Tako je humanitarno djelovanje od prije 100 godina pokazalo veliko zajedništvo i omogućilo preživljavanje 1000 djece.